Zvonimir i Svjetlana odlučili su se na jedan od najvećih koraka u životu, kupnju nekretnine. I kupili su je. Putem državnog poticaja subvencioniranja stambenog kredita došli su do toliko željenog stana. Prvi kriterij je bilo da je lijepo, da je novo, naravno. Cijene jesu nešto veće na tržištu, ali sa ovom subvencijom će to biti itekako podnošljivo i puno, puno lakše. Država subvencionira 30%, to bi na naš kredit izašlo znači ravno 1000 kuna. Poticaj nam je puno pomogao s obzirom da je i beba na putu i jedna curica je starija, tako da puno nam je pomogao i kažem, moguće da je čak i odigrao presudnu ulogu. Za ovakvu mjeru samo u ovoj godini odlučilo se 26% više mladih nego lani, a u lanjskih 2320 kupljenih domova u Hrvatskoj rodilo se 300-tinjak djece. Osim baby booma, dogodio se i rast prometa nekretninama. Pozdravljamo mjere koje je pokrenula država, pozdravljamo subvencije koje su bile namijenjene primarno mladim osobama i to je jedna od mjera koje je država pokrenula da bi se spriječilo iseljavanje. Navedene mjere su potaknule tržište nekretnina, došlo je do veće realizacije, nažalost i donekle do negativnog efekta povećanja cijena nekretnina. Cijene kuća i stanova u odnosu na 2017. porasle su oko 10%, baš koliko je i rasla prodaja. Cijene variraju od 800-900 kvadrata na manje atraktivnim lokacijama za neuređene nekretnine većih kvadratura, pa do 2400-2500 eura u novogradnji na atraktivnim lokacijama Trsat, Marčeljeva Draga, Bivio i sl. Prosječna cijena kvadrata stana u Rijeci iznosi 1500 eura, dok za kuću ona doseže 1340. I kod kupnje nekretnine tri stvari su najbitnije. Lokacija, lokacija i lokacija. A osim lokacije, puno je bitnije kvadrate ispuniti ljubavlju, koje sretnim budućim roditeljima u novom stanu ne bi trebalo nedostajati. Pomalo se može dočekati i Božić, Nova godina i beba i